Jedan od najstarijih olimpijskih sportova koji nezasluženo zauzima premalo mjesta u medijima, u kojim imamo sjajne predstavnike, prave zvijeri, vrhunske dečke i odlične sportaše, je hrvanje. A kada smo tražili koga ćemo predstaviti iz ovog sporta, odlučili smo se za mladog Dominika Etlingera, višestrukog kadetskog, juniorskog i seniorskog prvaka države grčko-rimskim stilom u kategoriji do 66 kg. A mediteranske igre u Turskoj njegova su nova meta do medalje. Eto, cijelo vrijeme mi je u glavi kako osvajam te mediteranske igre. No eto, ja sam tek od ove 2013. godine u stvari senior, da, do sada sam bio junior cijelo vrijeme. Dakle, ova prva godina mi je stvarno jako teška, treba se adaptirati na taj drukčiji način borbe i treba upoznati sve te protivnike. Oni su već dosta stariji od mene, zreli su, puno iskusni, imaju više natjecanja, samim time imaju i više godina. Vrijeme je sigurno na strani ovog 20-godišnjaka, koji je sve podredio hrvanju trenirajući 2 do 3 puta dnevno. A na mediteranskim igrama, kako sam kaže, do vrha nikada nije lagano, jer uz nekoliko iskusnih starih hrvača, ovdje ima dosta mladih poput njega željnih pobjeda i slave. Pa da, oni grizu ko ludi, kako kažete, jer neki možda ne osjećaju pritisak, jer kao što sam rekao, to je prva godina seniora i neki kažu pa ide malo skupiti iskustva, a i samim time oni dođu kao, ajmo reći, neke nepoznanice, znači protivnici ih ne poznaju baš najbolje, dok sa mnom to ipak nije slučaj. Svi ti moji konkurenti, znači koje sam nabrojio, Turčin, Francuz, Srbin s kojim sam se susreo već jednom, znaju jako puno o meni. Sa trenerom Nikolom Starčevićem Dominik je u zadnje vrijeme strelovito napredovao, a u svoju specijalnost parter zbog novog načina bodovanja u hrvanju dosta je radio i stojeće tehnike. Odradio sam kompletne pripreme za te mediteranske igre koje su se odvijale u Varaždinu. Evo ovdje sam napravio i završne pripreme i naravno trenirao sam još mjesecima, godinama unazad bez neke velike stanke, tako da kažem, što se kondicije, što se spreme i treninga tiče, tu sam, ajmo reći, fit. Jedino što me muči je eto te kile. Dakle, moja kategorija je 66 kg, ne smijem imati više od te kilaže, dok i moja prirodna težina se kreće između 73 i 74 kg. Dominik inače kao dijete za svoj prvi sport izabrao nogomet. Bio odličan golman u nogometnom klubu Zagreb, sve dok ga tadašnji trener Damir Petrović nije doveo na hrvanje koje bi mu moglo koristiti u golmanskoj karijeri. No, čim ga je probao, tu je i ostao. Pa do sada 90% pobjeda koje sam ostvarivao je bilo u parteru. Dakle, postoji u parteru napad i obrana. Ako se obranite, dobili ste bod. Ako okrenete, odnosno poentirate protivniku kada ste vi gornji protivnik neki bod, znači samim tim dobivate bod ako ostvarite neku akciju. Tako da većinom orijentirao sam se na partera, ali pravila su se promijenila. U matičnom klubu Metalac, koji se sada smjestio na zagrebačkom Velesajmu u paviljonu broj 6, uglavnom sparira sa Božom Starčevićem. Tu je još Valenčić, Vrban, Jakovljević, Koščević i Hogač, svi do jednog pravi dečki, vrhunski sportaši i hrvatski reprezentativci. I to je to od reprezentativaca, ali evo, sami vidite koliko ljudi ima na treningu i stvarno, što se uvjeta treninga tiče, sparinga, toga svega, ja sam stvarno zadovoljen.